Do broja 10, a pod ovim rednim brojem stiže nam ogranak seljačke sloge iz Buševca. Oni će nam izvesti pjesme i plesove Turopolja, a naziv njihove koreografije je Turopoljska svila. Koreografiju izvodi plesna i tamburaška A1 rekreativna grupa. Koreograf i umjetnički voditelj plesa je Mojmir Golemac, voditelj vokalne izvedbe je Bojan Pogormilović, glazbenu obradu potpisuju Stevo Borić i Zoran Jakunić, glazbeni voditelj je Zoran Jakunić, a kostimograf je Mojmir Golemac. Ogranak seljačke sloge Buševec.